vam večer, dragi gledatelji, i dobrodošli u Art Klub. U večerašnjoj emisiji govorimo o novoj predstavi Teatra Naranča i gostovanju njihove predstave Vitez željeznog srca u područjima pogođenim potresom. Predstavljamo grafičku mapu grupe autora pod nazivom Krux 2020 i novu pjesmu kantautora Tedija Grubice Ne vjerujem da postojiš. Zahvaljujući hvale vrijednoj akciji kazališta Tvornica Lutaka, od nove godine održavaju se predstave za najmlađe u mjestima pogođenim potresom. Od samog starta veliki broj zagrebačkih kazališta uključilo se inicijativi. Ima i naša županija svoje predstavnike. Kazalište za djecu i mlade Teatar Naranča posjetilo je Sisak i Majske Poljane. Da, trenutno izgleda iz dana u dan drugačije. Znači, ono što radimo je da mi pokušavamo složiti raspored za predstave u Sisku, Petrinji, Glini, Hrvatskoj Kostajnici i obližnjim mjestima, ali svaki novi potres nam zatvori neku dvoranu ili dobije onu žutu naljepnicu ili nešto, tako da ima dosta improvizacije, ali mogu reći da sve, ali apsolutno sve kazališne skupine koje nam dolaze, od onih najmanjih do velikih kuća, su svjesne toga, pune razumijevanja i zapravo mislim da dolaze čisto da pokažu svoju solidarnost, da im nije uopće bitna brojka djece, ni gdje igraju, svi su odmah izrazili spremnost, reći u bilo kakvim gerilskim uvjetima su spremni igrati. Mislim da je to i za kazališnu zajednicu dosta dobro. Mnoga od tih kazališta nam kažu, evo, i onako nismo igrali nikakvu predstavu mjesec dana, psihološki je i nama bitno, kao što je bitno i djeci, kao nekakav terapeutski osjećaj da ljudi brinu, da misle. I evo, mi se sad nalazimo tu u dvorani Brezovica u Sisku, gdje su smještene sve osobe koje nemaju krov nad glavom. Dolaze i ljudi izvana gledati predstave i glavnu stvar koju nam svi govore, nemojte nas zaboraviti, dođite nam opet. Doznali smo kako reagiraju djeca, ali i odrasli. Nama najveću pomoć u infrastrukturi i organizaciji pomaže Crveni križ, volonteri Crvenog križa, kojima smo se mi prvima javili. Kako mi inače u ovim krajevima smo često gostovali prije potresa, mi smo se njima javili, ponudili svoju pomoć, misleći da će nas oni nazvati za tjedan, dva, tri, kad se stvari malo slože, ali oni su nam rekli dođite odmah sutra ako možete. Taj razgovor se vodio na staru godinu, znači mi smo već na novu godinu 1.1. ujutro bili ovdje igrali u vojarni u Petrinji i u ovoj dvorani u Sisku. A pomoć koju mi pružamo je zapravo, volonteri Crvenog križa ovdje su dali ljudima jesti, piti, krov nad glavom, ali oni sami kažu da pogotovo djeci ne mogu dati pedagošku pomoć, oni nisu stručno obrazovani za to. I tu mislim da je nekakva najvažnija funkcija kazališta za djecu i mlade koji su se odazvali u ovoj našoj akciji, da toj djeci damo neku vrstu i poticaja, i zabave, i animacije, da ne sjede po cijele dane u ovakvim sportskim dvoranama ili tvorničkim halama i ne rade de facto ništa. Donijeli smo im i darove, slikovnice, knjige, što su sve donacije, čak neka velika kazališta koja ne mogu doći zbog tehničke prirode jer imaju ili ogroman ansambl. Ovdje prednost imaju predstave sa dvoje, troje glumaca ili monodrama sa malom scenografijom, znači nešto što je mobilno, nešto što može stati u kombi ili u auto, ali su zato velika kazališta recimo donirala baš to, knjige, slikovnice, slatkiše, male darove. A ljudi nas svugdje čekaju jako, jako pozitivno, znači od ljudi koji rade ovdje, od volontera, od roditelja. Mnogi roditelji ne mogu doći na predstavu s djecom, oni ih dovedu, a onda odu raščišćavati, raditi neke fizičke poslove, ali nam svi kažu hvala, jer ono, ti najmlađi su nekako i najranjivija skupina uz umirovljenike, a moram priznati da su i umirovljenici vrlo, vrlo česti gosti naših predstava i onda se dešavaju, tako kad spojiš ljude na nekom mjestu i kad ih spojiš s nekom pozitivnom energijom, počnu se dešavati spontane stvari koje niko ne može predvidjeti i isplanirati. Mi smo imali u Glini jednu gospođu koja je dolazila gledati predstave, umirovljena učiteljica, koja se tako i upoznala s djecom gledajući naše predstave, sjedeći s njima, da bi sada davala njima satove, instrukcije iz predmeta dok škola ne traje, da se iskoristi neko vrijeme do maksimuma. Znači, ono što je
kazalištu kao izvedbenoj umjetnosti specifičnoj, gdje smo uvijek u prednosti u odnosu na film i na mnoge druge umjetnosti, je da spajamo ljude, da smo živa energija i da je to jedan društveni čin. I ti ljudi koji onda sjede zajedno i prolaze kroz jedno iskustvo, umjetničko, komunalno, ako ćemo, zapravo među njima se onda dešavaju neke druge energije i neke druge pozitivne stvari. Ekipa Teatra Naranča imala je priliku vratiti vedrinu djeci, ali njihovim roditeljima u ovom teškom vremenu. Zapravo ideju smo dobili od kazališta Tvornica lutaka iz Zagreba. Oni su pokrenuli tu inicijativu i nesebično su otišli u Banovinu odigrati humanitarne predstave. Pa smo se mi njima javili i rekli zapravo da bi mi htjeli. U vrlo kratko vrijeme skupio se velik broj kazališta, među kojima je i Teatar Naranča, jedino kazalište koje nije iz Zagreba. I jučer smo otišli i odigrali predstavu u Sisku i nakon toga i jednu kraću verziju u Majskim Poljanama, podijelili djeci medalje za hrabrost i bilo je stvarno predivno, vrlo emotivno. I ako smo uspjeli, a čini mi se da smo uspjeli na 40-ak minuta odvratiti misli djeci, a i odraslima od teške situacije u kojim se nalazi, i nasmijati ih, onda sam sretan čovjek. Jučer je bio Međunarodni dan smijeha, pa eto, doveli ste osmijeh u jedan kraj koji trenutno nije da se smije. Pa da, jesmo, i to je stvarno ljepota našeg posla, i to što smo jučer napravili stvarno nema cijenu, i stvarno nam je čast što smo uspjeli doći tamo i nasmijati ih i biti dio ovog lijepog projekta. Mala samozatajna firma iz Sesveta osmislila je i tiskala medalje hrabrosti koje dobiva svako dijete. Obećaj mi da ćeš zauvijek zapamtiti. Hrabri si nego što vjeruješ da jesi. Jači si nego što izgledaš. Pametniji si nego što misliš. Veliki pljesak za vas. Dođi, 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 dođi. Iskustvo je bilo za mene, evo, kao nikad do sad. Nisam imao priliku igrati predstave u takvim područjima i stvarno čovjeka to potrese. U dogovoru sa kazalištem Tvornica lutaka iz Zagreba gostovali smo i podijelili te medalje hrabrosti koje su oni pripremili, koje su jedna prekrasna ideja kako nagraditi djecu što u ovom teškom periodu pokušavaju ostati sabrani, pokušavaju ostati hrabri, pokušavaju se nositi sa svim tim posljedicama potresa. Tako da nakon predstave imali smo malo druženje sa djecom i svako dijete je dobilo medalju hrabrosti na kojoj piše jedna lijepa poruka, jedna poruka za bolju budućnost, za inače za život, koja će im dobro doći. Tako da stvarno smo ponosni što smo bili dio te akcije i nadamo se da neće stati na tome, da ćemo imati još prilike posjetiti djecu u tim stradalim područjima, jer njima to toliko znači da mi toga nismo ni svjesni koliko je ta sreća, to veselje bilo kad smo se pojavili. I ono što nam je bilo najzanimljivije, kako je to sabirni centar, tamo su i odrasli i stari ljudi, svi zajedno dijele jednu jako veliku dvoranu, i tako da su i oni uživali u predstavi, jako su se smijali i stalno su nas pozivali da im se vratimo. Nadam se da ćemo imati priliku vratiti se opet. Predstave će se u ovakvom obliku održati još 15 dana. Hvala Bogu, više neće biti djece i ljudi po dvoranama i po sabirnim centrima, ali ćemo onda uspostaviti drugu vrstu komunikacije, pogotovo sad jer na terenu imamo puno poznanika. Jedan od naših glumaca i glumac Žara Ptica, Marko Hergešić, on je i rodom odavde i već dogovara sa Domom kulture Kristalna kocka Vedrine da sa svim kazalištama za djecu koja su zainteresirana nastavimo volonterske besplatne predstave jednom do dva put tjedno za svu djecu koja ostanu ovdje. Najpoznatije kazalište za djecu i mlade u našoj županiji donosi novu zanimljivu predstavu. Što pripremaju, doznajemo od ravnatelja Majkla Mikolića. Budući da se situacija ovakva neizvjesna, iznenađujuća, ne znamo što nas čeka, nastavlja.
Mi smo odlučili da ćemo zakoračiti u nešto novo, a to je nešto što već neko vrijeme nam je želja, pa smo procijenili da je to sad pravi trenutak da se time pozabavimo, a to je da krenemo sa predstavama večernje scene, odnosno da i roditelji koji inače dovode djecu kod nas u kazalište pronađu nešto iza sebe. Krećemo sa jednom komedijom koja je vrlo aktualna, dakle radi se o autorskoj predstavi, o novom tekstu koje obrađuje temu vjenčanja u ovo čudno doba, dakle nešto o čemu smo puno čitali, o čemu smo svi zadnjih 9-10 mjeseci već nailazimo na razno razne probleme koje nam donosi ova situacija, pa tako ćemo se mi sa svim tim stvarima malo našaliti i malo probati zabaviti ljude, sebe, jednako koliko i one koji će doći gledat, zato što mislim da nam je svima već dosta cijele te situacije. A onda je najbolje sa takvim stvarima okrenuti na šalu, ne shvaćati previše ozbiljno i malo unijeti pozitive sa svim tim. Pa možda i eto drugi dan kad izađete iz kazališta pa kad se krenu opet događati takve neke stvari, neke čudne odluke koje ne razumije niko, zašto, šta, kako. A da se prisjetimo kako smo se mi našalili s tim u predstavi pa da to prihvatimo sa šalom jer je to uvijek bolje. Jer ako ćemo se svi živcirati zbog takvih stvari, prouzročit ćemo si druge zdravstvene probleme svi. Tako da eto, mi smo odlučili na kreativan način se boriti sa cijelom tom neizvješnošću koja nam donosi ovo razdoblje i tamo negdje u drugoj polovici veljače, dakle, publika može očekivati premijeru naše nove predstave. Tko je autor teksta? Autor teksta je Goran Mihovilović, kojeg možda neki znaju iz svijeta novinarstva ili iz svijeta sporta. Međutim, eto, on je naš suradnik za ovu komediju. Kako to da ste se odlučili upravo njega uključiti u ovu priču, obzirom da je to prvi put da piše za kazalište? Znam da s njegove strane postoji želja već neko vrijeme da se okuša u tome, a imao je vrlo zanimljivu ideju za ovaj tekst. Tako da, evo, mi smo sad u fazi upravo sklapanja teksta, dakle ono što je negdje inače praksa kod nas u Naranči kako se radi, a to je da se je sve to nekakav autorski rad, dakle da cijela ekipa sudjeluje u stvaranju predstave, pa tako i mi sad, dakle tekst nastaje i kroz probe, tako da tekst još uvijek nije gotov, zato još uvijek nemamo konkretan naziv predstave, zato izbjegavam izgovoriti naziv predstave, dakle još smo u nekakvom radnom nazivu. No do njega ćemo doći negdje, očekujemo do kraja ovog tjedna da ćemo finiširati kostur priče i krenuti sa probama u prostoru da bismo što prije mogli početi se igrati. Radnja se događa u jednoj oštariji istarskoj, dakle u jednom malom mjestu u Istri, u kojem su tu svi mještani, a i nekakvi došljaci i neki drugi sa strane koji eto su ili konstantno ovdje ili su se tek doselili, kupili kuću, nekakvu nekretninu u Istri, kako to već obično biva. Dakle, ima dosta životnih, aktualnih situacija, vjerujem da će ljudi možda ne prepoznat sebe, ali prepoznati mnoge. Naravno, svaka sličnost je sasvim slučajna. Svaka sličnost je sasvim slučajna, isto tako ono što je zanimljivo je što je podalje one standardnoj formuli Teatra Naranča, u predstavi su profesionalci i amateri koji su zapravo poluprofesionalci obzirom na količinu predstava koje su već iza sebe imaju u svom kurikulumu. Pa da, dakle, u predstavi sudjelujemo svoje četvero profesionalnih glumaca naših iz ansambla i tri naše članice dramskog studija koje su već dugi niz godina u Naranči, koje naša publika zna iz dječjih predstava. Tako da i njima je vjerojatno ovo jedan izazov, nešto novo, zakoračile su u jedan drugi pristup radu. Neću reći ozbiljniji zato što mislim da su dječje predstave vrlo ozbiljna stvar, možda im se uvijek ne pristupa tako svugdje, ali mi smo im uvijek pristupali vrlo ozbiljno i odgovorno jer mislimo da je to vrlo važno da djeca kad dođu kao mali u kazalište, da kazalište zavole, da im se ne nudi baš sve i svašta, jer ako ne zavole kazalište, nećete ih poslije dobiti. I za kraj samo da doznam koje je uzbuđenje, obzirom da je to prvi put da se radi predstava za večernju scenu, to je za velike. Pa sigurno da je i uzbuđenje prisutno, ali mislim da prije svega jedna velika radost i jedna velika želja, posebno nas koji smo
već dugi niz godina nekako publika nas zna iz dječjih predstava, nisu nas možda neki nikad ni vidjeli niti gledali na večernjoj sceni, a i mi sami nismo dosta dugo radili ove neke predstave večernje scene, ne zbog pristupa nego zbog tema koje se obrađuju, pa nam je to nekako možda malo sad velika radost što se evo upuštamo u tako nešto, a posebno nas raduje zato što je to komedija, pa onda da se i mi malo opustimo i zabavimo. Predstavljamo vam Krux 2020, grafičku mapu grupe autora koja je predstavljena u dvorištu Pulskog Rojca. Mi smo početkom 2020. nesretne godine osnovali udrugu Krux sa intencijom da radimo na tome da se propagira među mlađim ljudima suvremena umjetnost. Dakle, ne samo mladim ljudima koji su vezani za likovnu umjetnost, nego i ostalima, svi koji, recimo, na bilo koji način jesu vezani. A danas, kako i znamo, više manje je postalo sve multimedijalno, pravci umjetnosti više gotovo da i ne postoje, ali s druge strane se pojavljuje u društvu i neka negativna tendencija, povratak nekim čudnovatim razmišljanjima o suvremenoj umjetnosti, dakle povratak nekim tradicionalizmima koji baš i nisu kreativni, nego vode ka tome da se vratimo u neka doba kad bi trebali razmišljati svi isto i njegovati možda neke vrijednosti koje nisu, ne pripadaju ovome dobu. Znači, ova udruga se zove Krux, to je nazvana po slici od Roberta Pauleta, mog dragog kolege koji je to na jednoj slici naslikao, inače je to sazvježđe koje je mornarima nekada pokazivalo povratak kući u južnoj hemisferi. To je simbolično. Isto tako je na engleskom znači rješavanje problema i tako dalje. I ono što smo u principu od početka htjeli je znači taj angažman mlađih ljudi uz pomoć nas koji smo, zahvaljujući Ivanu Obrovcu, kojem je ova izložba de facto i posvećena, jer tu je i njegova slika koja je iz 83. upravo u onim godinama kada je stvarao ono što je danas već institucija, to je škola primijenjenih umjetnosti i dizajna, iz koje je izašlo jako, jako puno učenika, profesora i već afirmiranih umjetnika. I to ne samo na našem području, nego zaista na širem. Koncept ove mape je nastao tako da, nažalost, mi nismo uspjeli imati radionice u kojima bi mi i praktično i teoretski zajedno sa svojim suradnicima tim ljudima dali i predali to svoje znanje, uvijek njegujući, govorim, ideju Obrovca o tome kako se širi to znanje, a rezultat je bio taj da smo odlučili napraviti jednu grafičku mapu da, ako ništa drugo, imamo neku legitimaciju s kojom ćemo u sljedećoj godini, za koju se nadam da će biti ova 21. Malo bolja ili da će ići na bolje, u kojoj možemo početi sa tim svojim radionicama i početi stvarati ne samo nove kadrove, već i ljude koji su zainteresirani za umjetnost, a koji nisu obrazovani umjetnosti, dovesti ka tome da nam budu, kako ja kažem, saveznici. Dakle, da to budu ljudi kad dođu na izložbu da znaju prepoznat, znaju, znači ljudi koji su opipali i materiju i probali sve tehnike i to, ali i teoriju. Tako da mi imamo jedan široki dijapazon od likovnjaka, svi koji su ovdje su de facto profesori, završavamo priču sa dvije apsolventice likovne akademije koje su isto tako izašle iz te škole i to je na neki način stablo od korijena do vrha koje se nadam se koje će se širiti
i u budućnosti da će ti mladi ljudi u stvari i dalje širiti ono što je Obrovac započeo prije više od 40 godina. Početak 2021. godine priuštio nam je već nekoliko glazbenih poslastica. Jedna od njih je svakako pjesma mladog kantautora Tedija Grubice. Ne vjerujem da postojiš. Naziv je hita koji nam otkriva i tračak njegovog ljubavnog života, obzirom da je po prvi puta autor teksta. Ovog puta sam pripremio nešto posebno za mene što se same pjesme tiče, iz razloga što sam tekst za pjesmu Ne vjerujem da postojiš napisao sam, basbu radio Goran Šarac iz Slovenije i sve to zajedno sakupio u jednu, sastavio Aleksandar Valenčić iz Rijeke. E sada da doznamo kako je nastao tekst, ovog puta to možemo pitati, imamo priliku, pa zašto te riječi? Zašto te riječi? Pa to je nekakva inspiracija nastala u meni. Možda se čovjek stvarno treba naći u nekoj takvoj situaciji u životu ljubavnoj. Neću vam previše otkriti, ali vjerojatno je zato to prešlo na papir i eto, nastala takva pjesma. Znači pjesnik u duši. Ha, nikad se ne zna, eto, probamo pa vidimo šta ćemo dalje. Planovi jesu da možda isto i dalje radim sam, možda čak i glazbu, tako da eto, vidjet ćemo. Znači glazbenik? Glazbenik u kompletu, multipraktik. Evo sad ajmo na glazbeni video, to je nešto što uvijek je zanimljivo, pogotovo u današnjem svijetu je taj i vizualni dio jako bitan. Ko stoji iza toga, kako je nastalo, kako je došlo do ideje? Pa je, mislim da je danas stvarno bitno imati nekakav spot. Iz ovih razloga danas što se pjesma zapravo je nekako u ovo doba dok je zavladala tišina što se same korone tiče i zbog potresa i svega, je nekakva online verzija pjesme sve prisutna, eto. A što se tiče samog video spota, njega je režirao Igor Burlović iz Medvid produkcije, koja je evo odradila izvrstan posao. Zamišljena ideja bila takva da dočaramo nekakvo stanje sna, nekakvo trčanje za snovima i eto. Me zanimalo, obzirom da je tvoj drugi posao ili prvi posao, ne znam koji, to nam i ti moraš otkriti, kamera, kad vidiš video na kraju ili kad čuješ pjesmu ko glazbenik, da li uvijek imaš kritike neke? Naravno, da, ja tu uvijek picajzlim oko svakog kadra, tako da, ne znam, poznavanje videoprodukcije mi definitivno pomaže u tom nekakvom nastajanju samog videospota, iz razloga što onda možda brže i efikasnije možemo odraditi nekakve kadrove, tako da, eto. Iako je prošla godina bila iznimno teška za umjetnike, Tediju je donijela prvo mjesto na festivalu Melodije Istre Kvarnera. S pjesmom Fala ti čas i blizu, autora Gorana Šarca, Roberta Filepića i Aleksandra Valenčića, Tediju je osvojio prvu nagradu publike, a Pomorski radio Bakar dodijelio mu je i nagradu za najboljeg debitanta. To je isti taj autorski tim koji radio i ovu pjesmu dijelom, tako da eto, nekako se držimo zajedno, vidimo da nam ide, tako da što se ove godine tiče, pjesma Ne vjerujem da postojiš je upala na Zagrebački festival koji će se zbog evo epidemioloških mjera morati održati nešto kasnije. Bilo je predviđeno da će biti u prvom mjesecu, no međutim to će biti negdje početkom aprila, četvrti mjesec, tako da eto, željno iščekujemo i pripremamo se naravno. Osim Zagrebačkog festivala, drugi planovi koji su? Što u ovom periodu gdje se ništa ne dešava, što jedan glazbenik može raditi osim stvarati nove pjesme? Pa u ovom periodu kada je da stvarno svijetom malo zavladala tišina što se samih koncerata tiče i toga, evo pred niti tjedan dana smo organizirali isto produkcija zajedno sa Gustavima koji su obilježili 40. obljetnicu svog postojanja sa nekakvim humanitarnim koncertom gdje smo online koncertom, znači prisustvovali samim prikupljenjem donacija za stradale u potresu. Budući planovi? Budući planovi, evo, izgradnja dalje, možda čak i albuma u naredno vrijeme, tako da eto, gradimo pjesmu po pjesmu i to je to, uživamo svi zajedno u glazbi, to je ono što nas povezuje i eto, moramo ostati pozitivni, glavom gore. Ne
znam gdje bi ovaj život moje ceste odvele, da te one kišne noći meni nisu dovele. Ne znam gdje bi ova duša malo sreće pronašla, da mi nebo nije tada poslalo svog anđela. Ne vjerujem da postojiš, još si tako nestvarna. Sve dok ustama me svojim ti ne probudiš iz sna. Dragi gledatelji, stigli smo na kraj večerašnjeg Art kluba. Hvala vam što ste bili u našem društvu. Želimo vam ugodan ostatak večeri uz program TV Nova.